Bio je čovjek kojemu sam vjerovao, čovjek kojemu sam se divio, čovjek kojega sam iznad svega poštovao. Životni udarci nisu ga štedjeli, s pravom ga prozvaše čovjek s križem. Često sam se sjetio njegovih riječi koje je uputio na početku, a i pri kraju svoga pontifikata. Nemojte me ostavljati sama. Molite za mene u svim marijanskim svetištima i svugdje. Pomozite mi. Neka ovaj papa, koji od vaše krvi i srce ima poput vaših srdaca, dobro služi crkvi i svijetu. Molite za mene danas i poslije moje smrti. Kada se ukazala prva prilika, krenuo sam. S prijateljem Hervéom, Francuzom, koji godinama živi u Zagrebu, i Joakimom, snimateljem Vinkovačke televizije. Žarko sam želio proći istim putem kojim sam pješačio u to kišno proljeće 2004. Želio sam vidjeti prolaze li Slovenijom i Italijom iste ceste kojima sam kročio, teku li tim zemljama iste rijeke na koje sam nailazio i žive li na istim adresama oni ljudi koji su me ugostili.